Pozdravljam vas u ime Hrvatskog društva pisaca, želim vam dobrodošlicu. Ovu nagradu dodjeljujemo već nekoliko godina, ovo je jedina nagrada koju dodjeljuje naše društvo. Zašto smo odabrali da to pokušali bude baš nagrada koja se zove po Janku Poliću Kamalu? Pa mi smo na neki način društvo, recimo mlađi, neki ljudi koji se ipak mlađi ljudi su spremni na eksperiment, istraživanje. I onda smo se odlučili da po jednom velikom pobunjeniku, po velikom avangardistu hrvatskom, Janku Poliću Kamalu nazovemo nagradu. I da na neki način to kamalovsko nasljeđe ova nagrada baštini. Dosadašnji su dobitnici Luka Berkalac, Marko Dejanović, Ivana Rogar, Zoran Roško i Igor Mandić. Ove godine žiri u sastavu Zoran Ferić, predsjednik žirija, Dota Jagić i Igor Mandić. U finale su uvrstili 7 naslova. To su Senko Karuza, Fotografije kraja, Maša Kolanović, Poštovani kukci i druge jezive priče, Zvonimir Mrkonjić, Reciklažno dvorište, Luka Ostojić, U pomoć, pročitali smo knjigu, Klinički pojav, To je momenik kritičnog čitanja, Nikola Petković, Put u Gonars, Borivoj Radaković, Hoćemo li sutra u kino i Milano Vuković Runjić, Majstori u mojoj kući. Ja bih pozvao Igora Mandića kao prošlogodišnjeg laureata, kao člana žirija, da obrazloženja za ovaj uži izbor. Također, budući da nisu prisutni Zoran Ferić i Dorta Jagić, obrazloženje će uz Igora pročitati Sanja Popović, Ana Bernardić, a Igor će na posljedku pročitati obrazloženje za sam nagradu koje je dobio ove godine. Senko Karuza, Fotografije kraja. Fotografije kraja su 7 zbirka priča Senka Karuze, viškog pisca i kolumnista u kojoj je sakupio 51 priču. Većina priča vezana je uz otok Vis i otočku situaciju, a čak i one koje su mjestom zbivanja udaljene, na neki način su povezane upravo za otok. Stoga ovim izvrsnim pričama dodatnu snagu daje cijelina knjige. Ona je kao roman u kojem je izostavljen njegov uobičajeni dio, fabula koja nas uvijek vuče prema naprijed i vrlo često prema vrlo razočaravajućem kraju. Stoga je ova knjiga u implicitnoj polemici s formom romana, razumljivo teret koji ipak nije napustio svoje važne poveznice. Snaga ovih priča je u detaljima i šutnji koji ostavljaju za sobom. Senko Karuza je majstor svakodnevnog. To može biti obitelj stranaca u kafiću na rivi koji se dopisuju mobitelima, Petar koji stoji na vratima svoje radne kući, mlade djevojke na klupi koje razgovaraju i smiju se. Ali to svakodnevno na jedan lijep način zadobiva različite i brojna značenja i uvijek nas ostavlja u zanimljivoj predavnici. Pisane osobito pažljivo, te nostalgično humorne sličice odjednom u nama stvaraju snažnu egzistencijalnu težinu. Nikola Petković, Put u Gonars. Put u Gonars je 4. roman i 14. knjiga riječkog pisca, pjesnika, profesora i znanstvenika Nikole Petkovića, koji govori o internaciji pripovjedačeve bake u talijanski koncentracijski logor Gonars tokom Drugog svjetskog rata. Radi se o pametno pisanom i duhovitom romanu koji nije samo doprinos hrvatskoj književnosti, što sasvim sigurno jest, nego i doprinos historiografiji i kolektivnom pamćenju. I strašno je važno što se upravo ovakav roman pojavljuje u vrijeme pokušaja revidiranja povijesti i rehabilitacije fašističkih režima, ne samo na prostorima Hrvatske, nego i širom evropskom kontekstu. Prilično davna priča o odvođenju pripovjedačeve bake Jelke u Rokopad, danas opet postaje tako suvremeno. Radi se o izuzetno svojevitom romanu, koji je istovremeno i mudar i uskrst, i tužan, i urnebesno smiješan, i čija se dinamika ne iscrpljuje samo zbivanjima, i brojnim epizodama, nego i u izmjenama ideja, u rečenici i jeziku. Put u Gonars je roman koji nas istovremeno zabavlja, osvješćuje i opominje. Luka Ostojić, U pomoć, pročitali smo knjigu Klinički pojmovnik kritičkog
potpuno književnosti može, a ponekad treba od srca smijati. Da kako sam njeg čitala da se kao lijek, samo ako ste koliko potkovali u anatomiji literature i vješti u tom usamljenom poslu kao što je autor Luka Ostojić. Čitajući ovaj osvježavajući pojmovnik, već na prvim stranicama postaje jasno da rijetko tko može rijetko pisati dijagnoze u kutu doktora Klavna terapeuta, da li posadite oboljelim od književnosti, stavu puno pameti, oštre ironije i tople zezancije, beskreno zaigrano i drsko. Milana Vučić-Rudić u romanu Majstor u mojoj kući ostaje duhovitom i istančanom artikulacijom emocija i dantnim stilom. Autorica je uvjerljiva u pomno vođenoj dramaturgiji svih agonija i ekstaza restauracije kuće koja gradira onaj važni bogova, restauraciju i time i samih temelja života. O zbirci pjesama Zvonimira Mrkonjića Reciklažno dvorište slobodno se može reći da je, iako je posrijedi na oko odvjetni recikliranje motiva i tema sveopće pjesničke prakse, vrhunica Mrkonjićeva pjesnička. Ove pjesme o prozi, nerijetko izvedenemo u obliku lirske miniature kao prirodnog ploda percipirane problematike i momenata današnjice i uopće šireg promišljenja, bruje nametljivom ironijom i mudrošću. Svjedočimo radosti i elegancije onoga u stihu maglovito naznačenog, ali jasnog uvida u stvari, bića svakodnevno. Jezive priče, poštovani kupci, Maša Koranović, kada se, iako se uspijemo probiti kroz jezive priče, kako časnih pod naslovom zbirke priče o poštovani kupci, autorica Maša Koranović, rođena 1979. docentica na odjelu za karakteristiku prirodnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, onda se može dogoditi da imamo doživljenje kao jedan lik u jedan priča. Sada doživljenje, to sad znam to najkoliko pročita knjigu. Uočavajući posude oko sebe kukcolika bića, koji zovu ljudima, ovo je čite kako pritata znanstvenica i spisateljica pripovjedačica na kvalitetnom usponu. Uspio je nema svoj snadno ima kreativnosti da nas kao čitatelje povuču u crnilo svoje percepcije. Čini nam se da je ovo kao poznato šalio psihijatru koji neko vrijeme slušao čudna pacijenta. Ovaj naime tvrdio kako osjeća da po njemu kazi koji kakva gama kupci, bubašavi i što god već, pa ih je pred doktorom čupao sa sebe, bavi iz kose, izbacio ispod odjeće i gadljivo ih posuda razbacavao po ordinaciji. U jednom trenutku liječnik poskoči, te se i sam češući po cijelom tijelu i gledajući i grebajući nešto ne vidio, izdene na pacijenta. Pa čovječe, kako ne možete sutru gama baš na mene bacati? Tako se slično nakon pročitavanja horor priče Maše Koranović lako možemo osjećati korak četnika, koja je osjetljivija dušica, ali se zbog njena iskrivljena pogleda mora naježiti pomni kritički i raspoređen čitatelj. Ukratko, uviđaju Maše Koranović kukci, a pogledajte žohari vrve posud oko nas, zagušujući naš okoliš iz kojeg mi sami nismo izuzeti, bilo kao stvarno bića od kojih se najzda možda mi možemo i moramo braniti, možda citat u nekom drugom životu, možda nekog oktobra kad nas bude više, završen citat. Bilo kao palimpsest kafkijanske metafore, ali kukci to smo mi. Mi koji dopuštamo da nas besredni kapitalizam od ljudi pretvara u kukcovika stvorenja. U ostalom, poštovani kukci, samo se za jednu svoju razliku od besredna pokriča iz svakog supermarketa, a taj je poštovani kupci. To bi još neko sam dobio da pročitam poslovom K, a poslovom R. Borbo Radakoviću, premda rođenom 1941. godine, s pogrešne strane etnički čiste krvne zavise, ništa nije smetilo da se u nekoliko desetljeća, naime od 90. godina prošloga stoljeća do danas, prometne u jednog od najbriljantnijih korisnika, uživatelja promisnika domovinskog jezika u hrvatskoj književnosti. Ovim samo anotiramo da je on svojom citat, brutalno proznom citat, kao romanu Sjaj epohe iz 1990. godine, iznimnom pripovedačkom vještinom pokazao kako dezinficiranje jezika vodi u bolno nacionalno čišćenje. No, tadašnji 40-godišnje, kao destopi rok kritičar, sada se uoči svoj 70. godina, u skladu sa zrelom dobi, oblikovao protagonista romana Kosovo i sudro u kino, izdanje BBZ Zagreb,
koji osredati svoje egzistencije dopušta da se svijet oko njega razljeva, dok je njegova jedina uporišna energetska točka na kojoj se može osvrniti srećom samo ljubomora. Se je li poludio kada dobija napade ljubomora, dotičen srednjoškolski profesor pokušava pronaći neke trakovi dokaze za svoju sumnju i triumfira, kako mu se činilo, u homoseksualnom smašaju sa zaista utvrđenim ženijim ljubavnikom. Monogamni protagonist rezignirano zaključuje tu vražnu epizodu, tijekom koje je ali sam u sebi na fantazmatski način čitateljima predočio kakve patnje proživljava samo umišljeni ili stvarni rogonja. Populativna priča je vješto počena između psiholoških observacija i četmanog atrire zapleta, sva sročena u lapidarnim rečenicama koje i takve prelaze okvire sažetih poglavlja. Zbog tematske inovativnosti, oštroga zadiranja u tabue, bez posljednog sondiranja bračnih mutnih odnosa, zbog brutalne, ali jezično skutane ljepote, ova Radakovića roman daleko se izdiže nad najvišim refluksima psihosocijalne ljubavno-erotske proze u hrvatskoj književnosti. Rekao bi se, kamoljevski pljuvač na psihonetičkom divanu s kojeg je brzo kinuo. Možda u kinu. To je sve što mi pročitati. Dobro, i ja bih te zamolio sada da pročitaš definitivnu odluku živije i obrazloženje. Nema. A dobro, onda ovo možemo. Onda samo ovo. Ovako, našli smo se kao nas troje, ovdje neprisutni, nenadlučni, Stanko Perić i Dorta Jagić i ja, moja malenkost, zaista u gadnom teškom poslu. Preko 100 romana, preko 100 knjiga je pristiklo, tako da sam probio muskul figar u bedrima, samo sagnući se nad gominom koja mi se u mojoj radnoj sobi stvorila. Treba je svaki dan se saginjati i predizati, tako da sam vježbao neko ti se svoje nožice. Da bi kada sad jednu, sad drugu, sad treću, sad petu, sad 50, 60, 70, 80 knjigu ponov uzim ruku i pročitao. A vjerujem tako i moja dva supatnika i supatnica, jedna supatnica. Bilo je grozno teško. Mišljenje žirija iz kojega se pomagam izuzimam da je bila izuzetno kvalitetna produkcija koja je stigla na naš natječaj. Ja sam puno skeptičniji. Mene je dotukla količina poetskih knjiga koje su se natjecale za onakav kamor. I bio sam s njima naročito razočaran i nisam mogao se puno približiti nekom favoritu, osim knjizi Zvonimira Mrkonjića, koji je, mislim, Danijela Dragojevića, danas najveći hrvatski pjesnik. Ali nekako je u žiriju prevladalo mišljenje da su prvotna djela puno pogodnija za nagradu ovoga koja se zove Janko Polić Kamov, makar da to nije neka obaveza, niti dužnost ovoga žirija bila. Pa smo se, stvarno promećući se između mnogih knjiga koje su nam došle u ruke i važući ovamo onamo, teško namučili da se odlučimo. A ja mogu reći da je ova zadnja knjiga koje sam recenziju pročitao, nema knjiga Borja Radakovića, proglašena za dobitnika ovogodišnje nagrade Kamov. Čestitam. Cjelokupno njegovom opisu. Da, to sam upravo i ja htio reći. A je? Malo i nevišan kako da se ponašam. U svakom slučaju sam zahvalan žiriju i kolegama koji su pratili ono što radim i što sam eto napravio. Što se tiče Janka Polića Kamova,
nije to da kako nešto izravno iz njega, ali da, društvo pisaca je ono baš njega kao nekog prethodnika kojem bi trebalo da se divimo i da ga na neki način sjedimo. Ja sam to radio cijelog života, od kad pišem. Uvijek sam na taj način gledao literaturu, da bude pomalo razbijačka, da bude, da se što više može približava umjetnosti, da bude hrabra i nepokolebljiva. To ja tako mislim da sam i ja radio. Upravo sam sada čuo da je to do nekada tako i prepoznato, dakle, nekako sam i uspio. I sada sam pravi kamok ili ti možda pankeric, malo novije vremena, ja bi rekao šta će mi te novci, ti novci pocijepaći. Kao što su pankeri radili, ali ne. Kolega! U svakom slučaju, još jednom hvala zaista svima, gospodinu Mandiću u ime žirija, da kako i njemu osobno. I što da kažem, ovo je nagrada za mene, priznanje, ali i ovo je za nas. Tako da.